u okviru posjete rudniku Banović i danas u okviru posjete operator terminala Federacije u Živincama posjetili smo također i firmu, privatnu kompaniju Termoglas Živinice koja je od prije 20-ak dana promijenila lokaciju i sad se nalazi u poslovnoj zoni u Banovićima. Firma koja ima neki godišnji promet otprilike 15-ak miliona, do 150 radnika, dakle zaposlenih i uglavnom izvozno orijentisana firma koja se bavi proizvodnjom i preradom stakla za građevinsku i ostalu industriju. Obišli smo kompletne pogone, proizvodni proces sa menadžerom i vlasnikom kompanije. Impresivno vidjeti da i u Bosni i Hercegovini, dakle, ovakva proizvodnja postoji. Sve su to moderne CNC mašine koje od prvog do zadnjeg procesa proizvodnje po operacijama su strogo kontrolisane, nadzirane, upravljanje kompjuterski, mlad kadar, obrazovan kadar, što svakako ulijeva samopouzdanje i ulijeva optimizam da svakako na prostoru Federacije u ovoj industriji ima budućnost. Također smo upoznali i vlasnika da Vlada Federacije priprema i nove poticajne mjere za privrednike i za cijelu industriju u Federaciji i da će to vrlo brzo biti javno i objavljeno i zamolili da svi na vrijeme prikupe dokumentaciju ispravnu, korektnu, onako kako je to definisano, kako bi mogli uzeti sredstva od Vlade Federacije i naravno iskoristiti u predviđene svrhe. Želim da se zahvalim ministru na dolasku, stvarno mi je drago da postoji interes sa te vrste, sa tog nivoa za ovo što mi radimo. Povod je, znači, dva su povoda u stvari, 20 godina Termoglasa je ove godine i mi smo evo od prije par mjeseci locirani na novoj lokaciji na Oskova u Banovićima gdje smo dislocirali svu našu proizvodnju koja je bila prethodno prije ovog na dvije lokacije. Sad smo sve to objedinili na jednom mjestu i stvorili preduslove za dalji razvoj firme u narednom periodu ako bude. Ova lokacija nam omogućava sad dalji razvoj, nove perspektive u novim tehnologijama, imamo puno prostora. Sad imamo prostora za širenje, za povećanje objekata. Inače, naša proizvodnja je orijentisana na obradu stakla. Mi se već 20 godina bavimo obradom stakla. Staklo kao materijal građevinski prvenstveno je predmet naše djelovanja. Znači, tu imamo dva sektora, dva pravca djelovanja. Prvo je staklo za industriju prozora i vrata, to je znači građevinsko staklo za fasade. I drugi segment našeg poslovanja je staklo interijerima za industriju namještaja, za uređenje interijera, za staklena vrata, pregradne stijene, tuš kabine, staklo za zidove itd.